Večeras nam naš biblijski tekst za proučavanje dolazi iz knjige Postanka. Knjiga Postanka, poglavlje 4. Čitat ćemo stihove od 1 do 15. Poglavlje 4. Knjiga Postanka, poglavlje 4. Znači, koji imate, možete pratiti. Ruben, evo. Ja ću čitati iz našeg prijevoda. Znači, vi slušajte, znači, vi koji imate druge prevode možete i uspoređivati. Znači, knjiga Postanka, poglavlje 4, stihovi 1 do 15. Zamolio bih vas da ustanete kad čitamo Božju riječ. Biblija kaže: Potom je Adam upoznao ženu svoju Evu, te je začela i rodila Kaina, pa je rekla: Stekla sam muškarca po Gospodu. A još je rodila i brata njegova Abela. I Abel je postao pastir ovaca, a Kain je postao poljodjelac. I dogodilo se tijekom vremena da je Kain primio Gospodu prinos od ploda zemaljskoga. Onda je i Abel primio od prvine stada svoga i od preteline njegove. I Gospod se obazreo na Abela i na prinos njegov, a na Kaina i na žrtvu njegovu nije se obazreo. I Kain se veoma razgnjevio i lice mu se namrštilo. Tada je Gospod rekao Kainu: Zašto se gnjeviš? I zašto ti je lice namršteno? Ako radiš dobro, nećeš li biti prihvaćen? A ako ne radiš dobro, grijeh vreba pred vratima. I žudnja njegova bit će nad tobom, ali ti moraš nad njime vladati. Zatim je Kain pričao s bratom svojim Abelom i dogodilo se, dok su bili u polju, da se Kain podigao na brata svoga Abela i ubio ga. Tada je Gospod upitao Kaina: Gdje je Abel, brat tvoj? A on je odgovorio: Ne znam, jesam li ja čuvar brata svoga? Na to je on rekao: Što si učinio? Glas krvi brata tvoga vapi iz zemlje k meni. A sad si proklet od zemlje koja je otvorila usta svoja da primi krv brata tvoga iz ruke tvoje. Kad zemlju obradiš, neće ti od sada davati urod svoj. Bićeš bjegunac i skitnica na zemlji. A Kain je rekao Gospodu: Kazna je moja veća nego što mogu nositi. Evo, ti si me danas otjerao s lice zemlje i od lica tvoga bit ću skriven i moram biti bjegunac i skitnica na zemlji. I dogodit će se da će me svaki koji me nađe pogubiti. A Gospod mu je odgovorio: Stoga svaki koji pogubi Kaina, na njemu će biti izvršena sedmerostruka osveta. Tako je Gospod stavio znak na Kaina da ga tko, pošto ga nađe, ne ubije. Amen. Oče nebeski, hvala ti na ovim stihovima iz Biblije. Hvala ti na tvoje riječi i hvala ti da nam želiš govoriti po tvoje riječi. Hvala ti da si onaj živi Bog koji nas dobro poznaješ. Onaj Bog koji nas, usprkos toga što nas poznaješ, prihvaćaš ovakve kakvi jesmo i zahvaljujemo ti na tome. Molimo te, Gospodine, budi s nama, pomogni nam u našem životu. Pomogni meni večeras, Gospodine, da bi ispravno tumačio tvoju riječ. Pomogni, Gospodine, da sve moje slabosti se sakriju iza križa i da me ti koristiš, jer znam da sam po sebi sam ništa. Ali ti, Gospodine, možeš koristiti one koji žele propovijedati tvoju riječ. Molim te i za one koji večeras nisu s nama, da ih dotakneš, da traže tvoju riječ, čitaju tvoju riječ, da se vrate u crkvu, i posebno molimo za one koji su bolesni da što prije ozdrave. Tvoje sveto ime, ime Isus te molim. Amen. Izvolite sjesti.
Ovaj tekst ste vjerojatno puno puta čuli, jer sam ja iz ovog teksta već puno puta prije propovjedao. Ali to je jedan tekst s kojega možemo jako puno toga naučiti. I ono što možemo naučiti, najbitnije je da postoje dva načina kako možemo pristupati Bogu. Da postoje dva načina kako možemo razmišljati o Bogu. I vidimo ovdje da nakon što su Adam i Eva već sagriješili, nakon što su bili već istjereni iz Edenskog vrta, oni su imali dijete. I to prvo dijete, znači, je bilo Kain. I nakon toga su imali drugo dijete. To drugo dijete je bilo Abel. Nakon toga su imali treće dijete koje se po imenu spominje u Bibliji, a to je bio Šet ili Set. Ovisi o kako kažete. Nakon toga Biblija kaže izrijekom, nakon toga Adam i Eva imali su mnoštvo sinova i kćeri. Dalje više ne nabraja. I to mnogima nije jasno kako od jednog para je nastalo čovječanstvo. Gdje je tu onda grijeh, incest i tako dalje. U početku je bilo drugačije. Bog je, znači, dopustio da se braća i sestre u tom, znači, prvom genetskom stablu da imaju potomstvo. I sad se zamislite ovo, Adam i Eva, jedan i drugi su živjeli blizu 900 godina. I zamislite koliko su oni, koliko je Eva mogla roditi djece. Jako puno. U međuvremenu su se rodila djeca od njihovih kćeri, njihovih sinova i tako dalje. I sve se to nekako razgranalo, samo da objašnjava. Znači, to se danas može i dokazati putem genetskog stupa. I mnogi su čak pronašli da je ono što je, kaže Biblija, da je Eva majka svih ljudi, našli su danas po tom genetskom stupu da svaki čovjek ima jednu majku. I to je ta majka Eva. To se danas da znanstveno dokazati. Ali nećemo sad o tome. Znanstveni dokazi vrlo lako padaju u vodu. Znate zašto? Ne, padaju u vodu. To sam krivo rekao. Znanstveni dokazi ljudima koji ne žele vjerovati ne znače ništa. Isus kaže da neko i od mrtvih ustane neće vjerovati. Mi imamo onaj DVD koji dijelimo ljudima, Stvaranje, fenomenalno objašnjeno, puno stvari. Mislim, moraš stvarno biti, ne znam, čudan da ne vjeruješ da je Bog sve stvorio. Ali onaj ko ne želi, ne želi. On odbacuje te znanstvene dokaze. On se uhvati za neku kvazi znanost. Pa kaže, ne, to je ova znanost koju ja ću vjerovati. Znači, ne govorimo sad o tome, govorimo o duhovnim stvarima. Znači, govorimo o tome da čovjek mora naći načina kako doći do Boga. Kao prvo, Adam, odnosno Abel i Kain nisu imali problema s jednom stvari, a to je postoji li Bog. Oni su znali da Bog postoji. Zašto? Zato jer je Bog to vrijeme još govorio ljudima. Čak Adamu i Evi govorio direktno u vrtu. Adam i Eva su govorili Kainu i Abelu. To je za njih bila stvarnost. To nije bilo nešto što mi danas moramo ljudima dokazivati da postoji Bog. To je u ono vrijeme bilo smiješno. Oni su znali da je Bog tu. Ali sada dolazimo do drugog problema. Kako pristupiti tom Bogu? Tu je sad ono ključ svega. Korak broj jedan, ja vjerujem da svaki čovjek koji malo počinje razmišljati, malo koristi svoj mozak, može vidjeti da je Bog sve stvorio. Amen. Samo onaj ko ne koristi mozak, taj tvrdi nema Boga. Psalam ne znam koji, bezumnik je rekao u srcu svome, nema Boga. I zamislite, bezumnik u srcu, i taj bezumnik možda, makar piše bez uma, ima malo uma, nego on srcem ne žele vjerovati. Tu je problem, srce čovjeka je pokvareno. Amen. Tu je problem. Nije toliko problem u mozgu. Mozak kaže, da, Bog je sve stvorio, ali srce čovjeka
koji je opčinjen grijehom kaže ne. I onda šalje informaciju u mozak i onda traži, izmišlja bajke, kako kaže Pavao, bajke ne bi li odbacio Boga. I onda uspijeva naći bajke da odbaci Boga. Znate koja je najveća bajka koju su ljudi povjerovali? Evolucija, amen. Evolucija. Vidim da pratite, to mi je drago. Evolucija je najveća bajka, najveća glupost, najveća izmišljotina koju je čovjek mogao privati. I zamislite, to je tek su to prihvatili, ne znam, kojem? 19. stoljeću. Kad je taj Darwin? 1800, ne znam ko je on to izmislio. Ne? Pa možemo reći da su ljudi bili pametniji u srednjem vijeku i ne znam nego danas. Danas vjeruju svakakve gluposti, svakakve bajke, izmišljotina, laži, đavolske, koje ne bi, ne znam, pa s maslom pojeo, bi rekao naš narod. Koje ne bi niko mogao progutati, ali ljudi, nažalost, se hrane s tim đavolskim lažima danas. Oni nisu imali taj problem. Oni su shvatili da Bog postoji kao stvoritelj. I danas, hvala Bogu, mnogi su povjerovali da Bog postoji kao stvoritelj. Evo, postoje neke monoteističke religije, znači to su islam i židovstvo, znači plus kršćanstvo. Oni vjeruju da je Bog sve stvorio. Oni vjeruju da je Bog stvoritelj. Ali tu nije kraj priče. Znate zašto? Zato jer nije dovoljno samo vjerovati da Bog postoji. Treba se s tim Bogom izmiriti, kaže Biblija. Pomirenje. To je ono najbitnije. Evo, pogledajte ovaj interesantan stih iz Jakovljeve poslanice. Poglavlje 2, stih 19. Jakovljeva 2, 19. Ja prosim Hebrejima. Malo. Biblija kaže. Ti vjeruješ da je Bog jedan. Dobro činiš. I đavli vjeruju i drhte. Vjeruješ da je jedan Bog. Ok, dobro činiš. Nije loše, kaže Jakov. Nije loše vjerovati da Bog postoji. Da je Bog jedan. Amen. Ali, tu nije kraj priče. I đavoli vjeruju i drhte. Nije dovoljno reći ja vjerujem u Boga. Ja vjerujem da je Bog stvorio. Važno je kako pristupiti Bogu. Danas može neki musliman doći do mene i kaže ja vjerujem u Boga, vjerujem u Allaha i tako dalje. I to je nekim, nažalost, prevarenim kršćanima dosta. I onda kaže, pa ti si moj brat i ljubi ga, idemo mi zajedno moliti, idemo mi zajedno plesati. Kako ne razumiju da su prevareni? Židovi također su prevareni. Oni vjeruju da je jedan Bog. Ali ne vjeruju da je Isus taj Bog, taj Mesija. Oni to ne vjeruju. Ne možemo mi moliti zajedno s Židovima, jer oni nisu spašeni. Oni nemaju istog duha kao mi. A ovi muslimani nemaju istog duha kao mi. A da ne govorim o mnogim takozvanim kršćanskim denominacijama, koje sebe nazivaju kršćanske, ali nisu kršćanske. Jehovi svjedoci. Oni dođu i kažu, pa mi vjerujemo u Boga. Da, vi vjerujete u Boga, ali ne znate ko je i kakav je taj Bog. Isto tako, da ne govorimo o mormonima, ne znam, imaš tih danas koliko hoćeš sljedbi i tako dalje i tako dalje. Jako puno. Znači, došli smo do onog ključnog, kako pristupiti Bogu. I evo, to nas dolazi do, dovodi do današnje propovjedi, da vidimo koja je razlika između toga kako je pristupio Kain Bogu i kako je pristupio Abel. Biblija kaže da je
Kain prinio Gospodu prinos od ploda zemaljskoga, a Abel je prinio od prvine stada svoga i od preteline njegove. I Gospod se obazreo na Abela i na njegov prinos, a na Kaina i na žrtvu njegovu nije se obazreo. Imamo dva čovjeka koji znaju da postoji Bog. I da s tom, i oni žele s tim Bogom uspostaviti neku komunikaciju. Žele da neki način Bogu ugoditi. I normalno je, ako je tebe Bog stvorio, i on je tvoj stvoritelj. Normalno je tvoja reakcija kao čovjeka da mu želiš ugoditi. Da želiš imati neki kontakt s njim. Da želiš razgovarati s njim. I sada Kain se dosjetio i rekao, e, ja ću njemu dati ono što sam ja proizveo. On je bio poljodjelac. Ja ću na taj način pokazati Bogu da mi je evo, on važan i tako dalje. I on je primio Bogu ono što je on proizveo svojim rukama. Dijela njegovih ruku. Abel je razmišljao drugačije. Abel je razmišljao što da on prinese Bogu. I on je Bogu prinesio prvine svoga stada. Prvine znači prvorođenci od svoga stada. I od preteline njegove. Preteline znači ono najbolje, najugojenije, najdeblje, najbolje. Znači, on je za Boga dao najbolje. I to, znači, od prvine stada. I Bog je prihvatio žrtvu Abela, a Kajenovu žrtvu nije. I u toj slici vidimo dva načina kako se može pristupiti Bogu. Postoji samo dva načina pristupanja Bogu, kad već požar za Bog postoji. Jedan je način da pokušavaš svojim rukama doći do Boga, svojim djelima doći do Boga. Drugi je da ono što je Bog stvorio, jednostavno vratiš Bogu. I možemo dalje reći, kad je on prinosio prvine od svog stada, to je bila životinja. I kad je on prinio žrtvu, on je morao ubiti životinju. A kad je ubio životinju, prolila se krv. I na neki način to je bila slika, na svaki način to je bila slika na Isusa Krista. To je ključ svega. Znači, kad se želiš pomiriti s Bogom, ti se moraš to učiniti preko Isusa Krista. Preko njegove dragocjene krvi koju je on prolio za opreštenje tvojih grijeha. A ako želiš Bogu ugoditi svojim djelima, ako želiš zaraditi spasenje svojim rukama, tako Bogu nećeš ugoditi. Amen. I Bog je odmah, Bog nije prihvatio Kajinovu žrtvu. Nije. I što se onda dogodilo? Ovo je interesantno dalje priča. Poslije ćemo se vratiti još na tu simboliku, ali ovo je interesantno da vidimo ovu priču. I Kain se veoma razgnjevio i lice mu se namrštilo. Umjesto da je Kain pitao Boga, Bože, što ja moram napraviti, on se razljutio, razgnjevio i namrštio lice svoje. Kako sad ti, Bože, nećeš prihvatiti moju žrtvu? Ja sam to svojim rukama radio. To su djela moja. Zašto to ti ne želiš prihvatiti? Kakav si ti to Bog? I tako dalje. Razljutio se na Boga. Ali ljudi, Bog postavlja pravila, ne mi. Kako ljudi ne razumiju da oni pred Bogom ne mogu postavljati pravila? Bog postavlja pravila da tebi bude bolje. Bog ti je dao 10 zapovjedi da ti bude bolje. Bog ti je dao cijelu Bibliju i upute da ti bude bolje. Nemoj se ti sad ljutit na Boga. I gnjevit i mrštit. I lice mu se namrštilo. Tada je Gospod rekao Kainu, vidite kako Bog i u toj situaciji nije ga otpuhnuo. Mogao je reći, dosta mi te, puhnuti ga. I ovaj bi nestao. Jer je Bog svemoguć. Nego mu je pitao ga lijepo, zašto se gnjevi i zašto ti je lice namršteno?
Ako radiš dobro, nećeš li biti prihvaćen? Ako radiš dobro, Bog će te prihvatiti. Bog će te prihvatiti. Ako radiš dobro, ovaj svijet te neće prihvatiti. To moraš znati. Postoji razlika između Boga i ovog svijeta. Ako radiš dobro, Bog će te prihvatiti. Ako radiš krivo, ovaj svijet će te prihvatiti. Zato jer svi oni rade krivo i onda još jedan naš. Ali ovdje mu Bog govori i kaže, ako radiš dobro, nećeš li biti prihvaćen? Prihvaćen od Boga. Braćo i sestre, dragi prijatelji, ako radimo dobro, Bog će nas prihvatiti. Što nam je važnije, da nas prihvaćaju ljudi ili da nas prihvaća Bog? Ja mislim da je važnije da nas prihvaća Bog. Ponekad ćeš izgubiti prijatelje, nećeš biti prihvaćen u društvu samo zato jer sjediš Bibliju i Boga. Nećeš biti prihvaćen u ovom svijetu. Isus nije bio prihvaćen u ovom svijetu. Isus je došao na ovaj svijet među svoje. Bog je pripremao židovski narod stotinama godina i ovi su ga nakon prve propovjedi htjeli strmoglaviti tamo, ubiti ga i riješiti se ga. Nije bio prihvaćen. Ali, hvala Bogu da neki koji su prihvatili Isusa, da im je Bog dao moć da postanu djeca Božja. To je isto važno. On nije bio prihvaćen, ali evo, neki ljudi su ga ipak prihvatili, hvala Bogu. I mi večeras ovdje smo prihvatili Isusa i to je dobra stvar. I dalje kaže Božja riječ, a ako ne radiš dobro, grijeh vreba pred vratima. Ako ne radiš dobro, grijeh ti vreba. Grijeh je tu. Grijeh je onaj koji te želi uništiti. I kaže dalje, i žudnja njegova bit će na tobom. Znači, grijeh je povezan sa žudnjom. I žudnja njegova bit će nad tobom. Ali ti moraš nad njime vladati. Što to znači? Ti moraš vladati nad grijehom. Vidite, već na početku Biblije Bog nam govori da ti kao čovjek možeš nadvladati grijeh. Možeš pobijediti grijeh. Amen. Kaže Pavao u jednoj poslanici, još se niste do krvi oduprli u borbi protiv grijeha. Braćo i sestre, mi smo u borbi protiv grijeha. Mi se borimo protiv grijeha. Trebamo se oduprti. I možemo ga pobijediti. To je dobra vijest. Ja često put sumnjam, kažem, joj, ne mogu. Ja imam takav karakter, ne mogu pobijediti grijeh. Možemo. Možemo, to je dobra vijest. Možemo pobijediti grijeh. I zato je Biblija ovako debela kako je debela, jer nam daje upute kako da se borimo protiv grijeha. Unutra su upute kako možemo pobijediti grijeh. I trebamo ga pobijediti, trebamo ga nadvladati. Trebamo mi zagospodariti nad grijehom, nego da grijeh gospodari nad nama. I ovdje Bog to jasno kaže Kajinu. Ja, jako mu lijepo sve objasnio. Međutim, nažalost, dogodilo se loše. Kajin se nije okrenuo Bogu, nije se pokajao, nije tražio Boga za upute, nego je krenuo krivo i dogodilo se dok su bili u polju da se Kain podigao na brata svoga Abela i ubio ga. Dogodilo se to da Kain nije htio ići Božjim putem i upravo zbog toga je zamrzio Abela i ubio ga. I to je slika cijele povijesti gdje se religija bori protiv istinske vjere. I religija je uvijek proganjala i ubijala. Kaini su uvijek ubijali Abele. I to rade i danas. Možda ne u ovoj zemlji, ali postoje nažalost zemlje i postojat će sve više gdje će oni koji se bave religijom i ne znam čim proganjati oni koji imaju istinsku vjeru i ubijati ih. To se dogodilo, na početku događa se i danas. Ista stvar.
Nakon toga prokletstvo je palo na Kajina. I to može biti simbolika za sve one koji proganjaju i ubijaju istinske biblijske kršćane, da će prokletstvo pasti na njih. Nemojte misliti da te institucijske crkve, religiozne ljudske tvorevine imaju blagoslov. Nemaju, imaju prokletstvo. Palo je prokletstvo nad njih. I to veliko prokletstvo. I ti ljudi koji su uključeni u to da ubijaju kršćane, nemaju blagoslova. Oni su prokleti, jadni i bijedni. No evo, da se vratimo na našu temu. Znači, Kain nije razumio Božji plan za spasenje. To je osnovna stvar. Kain nije razumio kako se pristupa Bogu. Kain nije razumio da bez proljevanja krvi nema oproštenja grijeha. I mi danas znamo da je Isus Krist taj koji je prolio krv za nas na križu. Svoju dragocjenu svetu krv da bi mogli biti spašeni. Kain je želio biti spašen svojim djelima. Želio je sam doprinesti spasenju. A Biblija nas uči da je svaki čovjek izgubljen i da jedina nada za spasenje je u Isusu Kristu. Ne postoji druga nada. Ti sam nisi u mogućnosti spasiti se. Ako nisi spašen, sam se ne može spasiti. Drugi te ne mogu spasiti. Nikakva crkva te ne može spasiti. Nikakva organizacija te ne može spasiti. Nikakav svećenik, nikakav pastor. Nego jedino Isus Krist. Isus Krist. Nema danog drugog imena pod nebom osim imena Isus po kojem nam se treba spasiti, kaže Biblija. Nema. Nema. Znači, nema nade za spasenje bez Isusa Krista. I hvala Bogu da već vidimo na početku da je Božji plan bio od samog početka isti. Da je spasenje po Isusu. Ne po djelima, nego po Isusu. I najčešće religije danas govore o spasenju djelima. One govore, moraš raditi to, moraš biti, ne znam, član ove crkve, moraš obaviti ove sakramente, moraš se krstiti, moraš ovo i onda ćeš biti možda ili spašen, kako koja. Neki kažu možda spašen, neki kažu spašen i tako dalje. Ali vidimo da to nije biblijski nauk, nego je biblijski nauk to da čovjek treba razumjeti Božji plan za spasenje i Božji plan spasenje je, znači, jedino po Isusu. I hvala Bogu da je Abel razumio taj Božji plan spasenja. On je prepoznao kakav je Bog i ko je Bog i kako njemu treba pristupiti. Znači, njemu treba pristupiti sa krvlju, sa žrtvom, koja ukazuje na žrtvu Isusa Krista. I mnogi vi koji počnete čitati Stari Zavjet, možda ćete se iznenaditi koliko tamo puno ima tih ratova, krvi, žrtvovanja, zašto se tamo ubijaju te nevine ovčice, janjati, ne znam što. Sve je to imalo svoju svrhu. Sve je to upućivalo na Isusa Krista. A osim toga, oni su se puno humanije ponašali prema životinjama nego se danas ponašaju. To u svakom slučaju. I svaka ta žrtva, svako to janje ili jarić koji je bio žrtvovan, nakon toga on se ispekao, pojeo i tako dalje. Znači, životinje su se koristile za hranu, kao što je to Bog dopustio da se koriste životinje za hranu. Da. Oni su se, naravno, da Bog dopustio
da se jede, znači, meso životinja kao hrana. Ne? Tako da... Je. Je. Tako da, znači, Bog je na neki način kroz sve te, znači kroz sve to proljevanje krvi ukazivao na Isusa Krista. Da je Isus taj koji će doći i odnijeti grijehe svijeta. I znači imamo onaj poznati stih iz Hebrejima poslanice, poglavlje 11, stih 4, koji kaže: Vjerom je Abel prinio Bogu bolju žrtvu nego Kain. Po njoj je primio svjedočanstvo da je pravedan. Bog je posvjedočio za njegove darove i po njoj on, iako mrtav, još govori. Vidite? Kain, odnosno Abel, iako mrtav, Bog po njegovoj žrtvi još uvijek govori. Jer je njegova žrtva bila slika prvorođenca Božjeg koji će proliti svoju krv na križu. Znači, Bog po toj slici još i danas govori. Ovo je dobro, još i danas. Znači, nije se ništa promijenilo. Još i danas Biblija govori. I Biblija se ne mijenja. Isusove riječi se ne mijenja. Ono što Biblija kaže, to je zauvijek. Božji nauk se ne mijenja. On je isti od prve stranice Biblije do zadnje stranice Biblije. Nema kontradikcije u Bibliji. I evo, završio bi, znači, sa točkom 3, koja kaže da je Bog ispunio svoj plan za spasenje. I vidimo, znači, da ovdje Kain se usprotivio Bogu, ubio Abela, međutim tu nije kraj, nego Bog daje Evi ponovo dijete i to dijete je Set, kroz koga onda ide ona linija, znači, po kojoj će doći Isus Krist. Od Adama, znači, preko Seta. Vidimo da je đavo već tu htio prisjeći tu liniju. Već na samom početku. Drugi korak. Đavo hoće uništiti. I onda kad čitate Bibliju, možete tamo proučavati si Bibliji kako imate rodoslovlje Isusovo, vidite kako je ta linija išla. Gdje se sve đavo ubacio? Ova nerotkinja, ovo htio ubiti, tako dalje. Đavo je cijelu povijest htio uništiti tu liniju po kojoj dolazi Isus Krist. Iz judinog plemena, lav iz judinog plemena dolazi. Izdana korijen Davidov. Vidimo liniju. I nije đavo uspio. Isus je pobjednik, đavo je poražen. On je gubitnik. On ne može ništa, može samo mahati s repom. I nažalost ljude koji su prevareni i koji ga žele slijediti, može ih pomesti u pakao. Može, nažalost, zato jer oni to žele. Ali one koji su poznali istinu, koji vjeruju u Boga, koji su prihvatili Isusa, ništa ne može. Ništa. Ako vjerujemo u Bibliju, naravno. Nemojmo se dati i zavarati. Jer đavo i nas želi prevariti. Ali ako vjerujemo u Bibliju, neće nas uspjeti. Ako vjerujemo u Božju riječ. Znači, Bog je svoj plan ispunio. I evo imam tu ovo rodoslovlje iz Lukinog evanđelja, poglavlje 3. Ako želite, možemo sam kratko pogledati, pa si doma pročitate. Luka 3. Tu je cijelo, znači, rodoslovlje, a čitat ćemo samo stih 38 gdje se spominje Šet. Veliko je bio sin Enošev, koji je bio sin Šetov, koji je bio sin Adamov, koji je bio sin Boži. Znači, a doma si možete pogledati cijelo to rodoslovlje. Znači, imamo jedno rodoslovlje u Mateju, jedno imamo u Luki.
i možete si to pogledati. Uglavnom, hvala Bogu da je Bog sproveo svoj plan i da svaki čovjek može biti spašen. Svaki čovjek može biti spašen. Bog je svima omogućio to. Isus je rekao, ja sam put, istina i život. Nitko ne dolazi k meni, nitko ne dolazi k Otcu osim po meni. Nema drugog puta. I nema drugog plana. To je jedini plan. I taj plan je uspješan. Taj plan je uspio. Đavo nije uspio osujetiti taj plan. To samo nam pokazuje da se mi kao kršćani možemo ohrabriti u tome da je Bog pobjednik, da je Isus pobjednik. Pjevamo onu pjesmu, pobjednik je Isus. Isus je stvarno pobjednik. Isus je onaj koji će ponovo doći. Isus je onaj pred koga će se pognuti svako koljeno. Onih koji žive na zemlji, pod zemljom i nad zemljom. Svi. I svako će koljeno dati slavu Bogu. Jednog dana Isus Krist će primiti potpunu slavu. I hvala Bogu za vas koji se ovdje, da već danas dajete slavu Bogu. I bolje da danas pogneš koljeno pred Isusom, koljena, nego da to učiniš u onom trenutku kada Isus dođe, a ti se nisi izmirio s njim. I padat ćeš na koljena i vikat ćeš, brijegima i gorama prekrite me. A ako se nisi izmirio s Bogom, to će biti najgori događaj u tvome životu. Dolazi sveti Bog, a ti pun grijeha, neizmiren s Bogom. Kako će to tragično biti? Zato širite evanđelje da ljudi mogu čim prije se izmiriti s Bogom, da ne moraju doživjeti to. Da mogu lijepo u miru kleknuti pred Isusa i reći, Isuse, priznajem da sam grešnik, hvala ti da si platio za moje grijehe na križu. Prihvaćam tebe, prihvaćam tvoj dar vječnog života. To je bit svega. I evo, za kraj samo da ponovimo. Kain nije želio upoznati Božji plan za spasenje. Bog mu je dao priliku. Zamislite, Bog, stvoritelj neba i zemlje, govori čovjeku. Zašto ti je lice namršteno? Zašto se ljutiš, gnjeviš? Umjesto da padne ničit se pred Bogom, Bože, oprosti, sve ću učiniti kako ti kažeš. Ne, on se dalje ljuti na Boga i ubije Božjeg čovjeka. Abel je bio Božji čovjek ili je na Božji način prinosio žrtve Bogu. Pa danas ljudi nisu puno drugačiji. I danas im ljudima Bog govori. I kroz nas. Bog vas ljubi, Bog vam želi pomoći. Onda se ljudi razljute. Neću sad pričati, jedna moja rođaka kad smo spomenuli Boga, razljutila se, počela se tresti. Trebali smo reći, što se gnjeviš? Zašto ti je lice namrgođeno? Pa Bog ti želi pomoći. Želi ti dobro. I mi kad ljudima govorimo na ulici, onda se ljudi ljute. Umjesto da budu sretni, o, hvala vam za ovu poruku. Super, poruka spasenja. Bacit se odmah na koljena dole, prihvatiti Isusa. Novi život, novi početak. Bog će te blagosloviti. I tako dalje. Ali rekli smo, to je stvar srca. I nalazimo odgovor u Evanđelju po Ivanu, gdje kaže, jer su ljudi više ljubili tamu nego svjetlost. Evo, tu je odgovor. Ali evo, mi se moramo potruditi da naše svjetlo svijetli i da ljudi počneju ljubiti više svjetlost nego tamo.
Znači, mi kršćani tu imamo veliku odgovornost da naša svjetlo svjetli pred ljudima. I evo, nek nam Bog pomogne u tome da, evo, ne budemo poput Kajina, nego da budemo poput Abela i prihvatimo Božje standarde, Božja pravila, i to nam može pomoći u našem kršćanskom životu. I na kraju će Bog sprovesti svoj plan i Bog je pobjednik. Amen.